postoje nekakve ustavne norme koje su jasne svakome koji je završio barem autoškolu, te kategorije, za sve jedne. Vlada ima ogromne ingerencije u upravljanju države, ali nema sve ingerencije. Jer da ih ima, to bi, znajući nas, bio put u diktaturu, prema kojoj se, nažalost, na nekim aspektima već kreće. Dakle, ambicija nekih ljudi da uzmu svu vlast u zemlji i da u zemlju pretvore u jednostranačku diktaturu je uvijek postala u Hrvatskoj, nekad izraženija, nekad manje izražena. I ja, kao svoj poriv, čak ne mislim, pa ne piše nigdje, osjećam da se svoju dužnost da se tome suprotstavim. Posebno kada su u pitanju potezi, politike i mjere iz područja upravljanja Hrvatskom vojskom, zapovijedanja Hrvatskom vojskom i angažiranja Hrvatske vojske u kritičnim ili subkritičnim situacijama. Na rubu rata ili u kontekstu rata. To ne može biti ozbiljnije nego što je. Dakle, svaka sjednica vlade ima dnevni red na kojem su uvijek neke ozbiljne točke, jer se uvijek tiču nečije sudbine, života, imovine, emocija, ako hoćete. Ali kad su u pitanju vojska, rat i nacionalna sigurnost, prema Ustavu, barem tako piše, najviše odgovaram ja. Ne radi se to. Dakle, što se dogodilo? Ispričavam se kolegi Paku za radi ove transgresije, jer ovo stvari, kako da kažem, ja naravno ne zvanjam novinarima da postavim pitanja, ne mislim, za razliku od nekih ovoga, i tako dalje. Dakle, ministar je poslan u PIXSELL, običan ministar, da preuzme obavezu u ime Hrvatske države za obuku ukrajinskih vojnika, u Hrvatskoj i van Hrvatske. Ministar vanjskih poslova, što nije okretio državu kreditom u 2 milijarde dolara, kad je živio tamo. Dakle, čovjek je za to nenadležan. Dobio je mig svog stranačkog šefa. Vratio se u Hrvatsku i počeli su ocjenjivati. Prvo mene, a sad Hrvatski sabor. I to po matrici za koju sam mislio da je odavno nestala, sad ćemo vidjeti ko je protiv, a ko je za. Tako su se ponašali Titovi komunisti u svojim lošim izdanjima, tako su se ponašali i ponašali diktatori. To je vrsta podjele. Je nešto što hrvatski narod ne da ne zaslužuje, jer svako zaslužuje ono što na kraju sam sebi skuha, nego naprosto neće živjeti tako život. Dakle, kakva je to podjela na Ruse, na one koji su za Ruse, ovdje govorimo o tome koji su hrvatski interesi i što je hrvatska sigurnost. Dakle, evropskim članicama Europske unije je otvorena mogućnost da sudjeluju u procesu obuke 15.000 ukrajinskih vojnika u sljedećih 100 godina. Tako je ta kolosalna mjera koja služi prvenstveno pranju savjesti. Neki koji se moraju sami zapitati zašto je mi savjest u tako javnom stanju. Pola država Europske unije do sad nije rekao ništa. Slovenija među njima, koliko znam. Austrija, kao za mene jedan racionalan i dobar primjer postupanja i podređivanja u vanjskoj politici kada su sigurnosni problemi u pitanju. Hrvatska hoće biti prva, ok, idemo razgovarati. I dobro razgovarati o tome. Ali ne tako da Gorana Grlić Radman ode kao potpuno neovlaštena osoba, poslo vodstvo bez naloga u svom elementarnom substratu i preuzme obavezu za koju nije nadležan i hrvatska vlada. I onda ide ucjena prema vrhovnom zapovjedniku i predsjedniku Republike i prema Hrvatskom saboru, kojom se ta odluka za koju Hrvatski sabor uopće nije nadležan, jer tako ne piše u Hrvatskom ustavu. Baci kao trula kost, preko tarana, kao bijesnog suda. Pa ćemo sad vidjeti ko će to zagrijeti, ko je za Putina, a ko je za Zapad. Grozno. Grozno. Dakle, tu se ne radi samo o formi, radi se naprosto o načinu ponašanja koji je diktatorski. Saborski zastupnici će odlučiti. Mogu glasati za što god hoće, mada prema Ustavu za ovo ne bi smjeli glasati, jer za to nisu nadležni. Postoje određeni rezervati nadležnosti. Ovo je rezervat nadležnosti vlade i predsjednika. Radi se o vojnoj obuci. To Ustav jasno kaže. Ali na kraju krajeva Ustav samo može sve. Ne smije kršiti zakone koje je sam donio. Ako ih prethodno ne promijeni. Ne bi smio kršiti ni Ustav ako ga prethodno ne promijeni. Ali na kraju vidjet ćemo kako će gospoda u Saboru odlučiti. Hoće li se dati instrumentalizirati, izmobingirati ovaj čisti reket, ili će poručiti HDZ-u i predsjedniku vlade, gledaj gospodine, postoje nadležnosti u ovoj zemlji. Pogotovo kad su najozbiljnije stvari u pitanju.
izvoli se obratiti predsjedniku Republike, kogod to bio, u ovom trenutku to sam ja, zatražiti sastanak, zajednički sazvati sjednicu vijeća za obranu ili za nacionalnu sigurnost, jer takve odluke to valjda pretpostavlja. Ako ne, čemu služe ta tijela? Čemu služe tijela? Pa nećemo o tome razgovarati na sjednici nacionalnog vijeća HDZ-a. To su nacionalne teme, sigurnosne teme. Ali za to je potrebna, forenzička količina, barem forenzička količina pristojnosti i normalnosti. Da znaš šta je tvoja odgovornost i pravo, i šta je pravo i dužnost i odgovornost onoga drugoga. A prema Ustavu moja odgovornost je cjelovitost i teritorijalni integritet države. Ili kako to točno piše, a piše otprilike baš tako. Ne Plenkovića, ne HDZ-a, moja. Ja za to odgovaram. I kad nešto potpišem, i kad na kraju verificiram neku odluku, ja za to odgovaram prema izričitom slovu, duhu i slovu hrvatskog Ustava. Šta tu nije jasno? Dakle, saborski zastupnici, po savjesti, ali i po Ustavu. A ako ćete po zdravom razumu, i ako ćete poštivati elemente ustavnog poretka ove zemlje, izvolite uputiti gospodu iz HDZ-a, tu se radi o stranačkom obračunu, da se obrate vrhovnom zapovjedniku, da iznesu svoje slučaje na zajedničkoj sjednici, pa da onda vidimo šta Hrvatska od toga ima, zašto u to ide Hrvatska, zašto ne ide Austrija, zašto ne ide niz drugih država, zašto taktiziraju, to je legitimno. I zašto se netko u ime Hrvatske, ali tuđim parama, tuđim nogama, tuđim sudbinama, uvijek gura u prvi red da bi osobno toga imao.